Studenti stručnih studija koji su pokrenuli inicijativu 300 jednako 300 napokon mogu odahnuti. Prijedlog zakona o izjednačavanju kvalifikacija sveučilišnih i stručnih studija jednoglasno je izglasan na vladi. Očekuje se da odluku vlade potvrdi Sabor, nakon čega će se inicijativa okrenuti drugim problemima stručnih studija. Mjeseci borbe studenata stručnih studija urodili su plodom. Jednoglasno je u vladi izglasan njihov prijedlog zakona o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru. Očekuje se još i saborska procedura. Evo, jučer smo dobili informaciju da je vlada jednoglasno podržala ovaj zakonski prijedlog. Što dalje slijedi? Čekamo saborski odbor i dalje izglasavanje u Saboru. Smatramo da je to samo formalnost, s obzirom da ukoliko vlada i vladajući su podržali prijedlog, da ne bi trebalo u saborskoj proceduri doći do nekakvih problema. Čekamo. Radi se o prijedlogu zakona koji izjednačava kvalifikacije stručnih i sveučilišnih studija. Dakle, radi se o zakonu o Hrvatskom kvalifikacijskom okviru. Tražili smo da ponovno budemo izjednačeni sa kolegama sa sveučilišnog studija, jer smatramo da sveučilišni stručni studiji su jednako vrijedni, nose jednaki broj ECTS bodova, dakle jednako opterećenje, jednaki fond sati. Slažemo se i dalje da nisu jednaki, jer da su jednaki ne bismo trebali imati jedne i druge, ali inzistiramo da su jednako vrijedni. U javnoj raspravi oko novog zakona bilo je ukupno 638 komentara, od kojih se većina odnosila na podršku i izjednačavanju stručnih i sveučilišnih studija, dok je među 7 odbijenih komentara bio i onaj zagrebačkog rektora Damira Borasa. Svjedoci smo u zadnjih nekoliko tjedana ponovo od strane rektora Borasa i prorektora Lazibata nekakvih opstrukcija, pokušaja ponovno nametanja te njihove ideologije. U tome se oštro protivimo kao i do sada i smatramo da to daljnja degradacija, diskriminacija stručnih studija u Hrvatskoj apsolutno nema nikakvog smisla i obećavamo im da to proći neće. Iako je rok od 31.12. probijen, inicijativa 300 je jednako 300 zadovoljna je slijedom događaja. Sa zadovoljstvom mogu reći da se dogodilo ono u praksi što smo i očekivali, dakle ništa konkretno se nije strašno dogodilo. Nemamo neke informacije da je neko od kolega imao problema od već završenih studenata. Tako da očekujemo trenutno taj saborski odbor, očekujemo izglasavanje u Saboru. Kada će to biti, ja vam tu informaciju nemam. Ali nadamo se da će biti u što kraćem vremenskom roku, tako da možemo staviti napokon točku na ovu priču. Skori rasplet ove priče donosi i novi početak, pa će uskoro biti i mijenjanje zakona o akademskim nazivima. Tu ćemo se također kao i do sada zalagati za promjenu našeg naziva stručni specijalist u magistar struke, stručni magistar, tako da bismo sa kolegama sa sveučilišta bili izjednačeni i u tom smislu. No borba za njihova prava i bolje sutra tu neće stati. Intenzivno radimo na edukaciji, na promicanju znači vrijednosti stručnih studija i njihove važnosti između ostalog, te rješavamo sve tekuće problematike koje naši članovi možda imaju. Dakle, na raspolaganju smo našim članovima konstantno za sve njihove probleme, za sve upite, za sva razjašnjenja. Pomagali smo članovima koji su imali problema oko stipendije. A u pomoć priskaču i studentima koje je zadesio potres u Petrinji i okolici. Trenutačno, evo moram to istaknuti radi moje kolegice iz inicijative, trenutačna inicijativa pokrenula i humanitarnu akciju za studente, znači kolege sa potresom pogođenih područja. Dakle, trenutno radimo na tome da nam se dostavi popis stvari koje možda nedostaju za njihovo daljnje školovanje, jer znamo da su ni knjige i laptopi i sve što im je nužno trenutno za obavljanje njihovih studentskih dužnosti, nažalost uništeno u potresu, pa ćemo pokušati im pomoći na taj način. Lijepa gesta pomoći tako stiže i od inicijative 300 je jednako 300, a njihova borba raspletom ovih priča tek će započeti.